Kap za dobar dan. Isus, ugledavši mnoštvo, uziđe na goru. I kad sjede, pristupe mu učenici i stane ih naučavati. Blago ožalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati. Svetkovina svih svetih nije blagdan koji najavljuje zimu ili kraj jeseni, nije blagdan koji nas približava došašću ili već zvecka božićnim mirisom, kao što je već osvanulo u izlozima ili već na ulicama prije nego li je došašće i počelo, već će nas htjeti odnijeti u božićne dane. Svetkovina svih svetih je blagdan dovoljan sam za sebe. Blagdan koji ne govori o smrti, nego o životu. Blagdan koji ne govori o nestajanju, nego tek o pravom postojanju. Blagdan koji u sebi nosi mir vječnosti. Svetkovina svih svetih je blagdan pobjede i preokreta. Blagdan koji nas ne želi voditi na groblje i spustiti naš pogled prema zemlji i ograničenosti, nego nas želi voditi u radosno slavlje života. Slavlje vječnosti u kojem slavimo Boga zbog svih spašenika kojima naša molitva više nije potrebna jer su u radosti vječnoga života. Isusova blaženstva koja su pred nama i danas i svake godine iznova odjekuju novom prilikom doseći vječnost preokretom u našem zemaljskom postojanju. Onaj koji svoju žalost stavlja u Božje ruke bit će utješen. Onaj koji svoju glad za pravednošću stavlja u Božje ruke bit će nasićen. Onaj koji je milosrdan i sam će zadobiti milosrđe. Onaj koji svoje srce čuva čistim, pogled će mu biti otvoren za gledanje Boga. Svi sveti je blagdan vječnosti.